Iako za vrijeme sunčanih ljetnih dana vladaju opasnosti uzrokovane suncem, važno je znati kako odjeću djeteta prilagoditi takvim uvjetima. U nastavku vam stoga donosimo nekoliko korisnih savjeta. Prije svega treba paziti na izbor materijala, da su materijali prirodni, ugodni i prozračni. Nije potrebno razgolititi dijete, dovoljno da se obuku kratke rukavi, kratke hlačice, haljinice. Naravno, tu bi istaknula isto također da treba i nanijeti kremu sa odgovarajućim zaštitnim faktorom. Boje koje se preporučuju su svijetle boje, boje svijetlih tonova, bijele je vrlo popularna, izbjegavati tamnije tonove poput crne jer one privlače sunčevu svjetlost. Postoje materijali sa UV zaštitom, ali oni se više koriste za kupaće kostime, nisu prirodni nego su sintetički. Od aksesoara, osim što su naravno funkcionalni i poanta im je zaštita, djeca ih mogu zavoljeti, mogu biti im zabavni, ima raznih stvarno sad lijepih koje su šarene kapice, šareni šeširići, lijepe sunčane naočale, sandalice.